Poštovani gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 30. listopada. Direktorka javno-komunalnog poduzeća Pogrebno Vesna Prčić kaže kako Svisvete dočekuju spremni. Sva groblja su pokošena, obavljeni su poslovi na čišćenju smeća i uređenju prostora. Kapije groblja će biti otvorene do 21 sat. Što se krađe cvijeća tiče, direktorka Prčić je rekla kako uposleni odmah reagiraju, ali se većina krađe dešava noću, kada nema službe osiguranja. Srušen je križ kraj puta obitelji Perušić na južnom ulazu u Suboticu pokraj ceste. Više medija u Subotici prenijelo je policijsko priopćenje u kojemu se navodi da je najvjerojatnije oboren u prometnom udesu, no obitelj i susjedi u to sumnjaju. Lajčo Perušić je u hrvatskoj riječi napisao kako je 14. listopada nekoliko osoba oko 19 sati koje su stigle kamionom nekim predmetom srušili križ. U namjerno rušenje križa vjeruje i susjeda Eržebet Poka, za koju je on predstavljao crkvu u koju zbog starosti rijetko može odlaziti. Ovo je 120 godina stari križ. Tko je bio taj nečovjek koji je mogao ovo učiniti? Jer ovo se samo nije moglo srušiti. Ja sam ga svakodnevno gledala i obilazila. Tu živim i vjernica sam. Nešto treba učiniti da ga ponovo podignu, jer je to važan i lijep spomenik. Križ Perušićevih star je 122 godine, no bio je obnavljan i u dobrom stanju. U holu Art bioskopa Livka otvorena je izložba digitalnih fotografija Nikole Tumbasa. U sklopu izložbe Town by Night predstavljene su fotografije koje predstavljaju Suboticu tijekom noći. Fotografije su izrađene kroz digitalne filtere s dodatnim efektima. Nikola Tumbas kaže da je pretražio detalje koji dobro ilustriraju naš grad noću, ali ne samo kao estetske fotografije. On dodaje kako je rabio razne filtere i programe koji imitiraju stilove radova poznatih slikara. 16. po redu pokrajinska smotra recitatora na hrvatskom jeziku bit će održana u petak 3. studenoga s početkom u 10 sati u gradskoj knjižnici Subotica. Na ovoj smotri okuplja se 80 recitatora iz cijele Vojvodine, a to su učenici koji pohađaju nastavu na hrvatskom jeziku ili izučavaju predmet hrvatski jezik s elementima nacionalne kulture. Njima, njihovim roditeljima i nastavnicima ovo je posebna prigoda za kazivanje stihova na književnom standardnom jeziku ili na govoru bunjevačkih i šokačkih Hrvata. Prvo delo ovdašnjih pisaca koji pišu na hrvatskom jeziku za tinejdžere je knjiga autorice Vesne Huska Dnevnik jedne cure i jednog dečka. Knjiga je bila predstavljena u petak 27. listopada na 62. Međunarodnom beogradskom sajmu knjiga. O čemu se radi u knjizi, autorica kaže. Ova knjiga u biti samo poziva na komunikaciju, poziva na međusobno upoznavanje. Znači, da vi mali, mogu reći mali, veliki, evo, da vi tinejdžeri pokušate koliko god možete razumjeti nas, a da mi pokušamo upoznati i razumjeti vas. Jer mi smo, eto, ipak nekako sve to prošli. Ja moram za sebe reći da sam ja vremena bila najgora tinejdžerica koja je postojala. Hvala moje mami što me nije izbacila iz kuće. Mislim da je vrlo lijepo pratiti da, i znati i biti siguran da današnje djeca koju možda sve manje razumijemo uopće nisu mnogo drugačije nego mi. Ova knjiga je, tinejdžeri dragi moji, najviše poziv da vi pišete dnevnik i da vi napišete neki bolji dnevnik. Ovaj dnevnik je možda po nečemu interesantan, neko će pročitati, nadam se da ćete svi pročitati. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti.